Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam govoriti nešto više o kavi. Kava je omiljeni napitak, a rekao bi preko 50% odrasle populacije u cijelome svijetu, i današnja emisija će vam dati nevjerojatno bitne informacije. Što je kava, da li je dobra za vaše zdravlje, da li nije dobra za vaše zdravlje. Daću vam čak informacije koje su najbolje kave na svijetu, to i puno više u današnjoj emisiji o kavi i njezinim zdravstvenim blagodatima. Stotine milijuna ljudi gotovo svakodnevno piju kavu. A oni koji piju kavu obično se pitaju je li kava dobra za vas. Odgovor je i da i ne. Međutim, potencijalne prednosti kave opsežno su proučavane posljednjih godina, jer istraživači i dalje pokušavaju razumjeti što može učiniti kava vašemu tijelu. Više od 50% svih odraslih pije kavu svaki dan. Širom svijeta to je drugi najčešće konzumirani napitak uz vodu. Još uvijek postoji mnogo nerazumijevanja oko toga je li kava dobra za vas ili loša za vas. Čini se da je to dvosjekli mač. Iako se možete osjećati budnije, produktivnije i motiviranije, za neke ljude ima suprotan učinak, ostavljajući ih tjeskobnima, nervoznima i nesposobnima da se usredotoče. I današnja emisija će vam dati sve potrebne informacije. Ključ je konzumirati organsku kavu od najboljih proizvođača. I ne samo da je ovaj napitak bogat kofeinom, već je bogat i antioksidansima i sadrži male količine nekoliko mikronutrijenata koji su potrebni vašemu tijelu. Međutim, također je povezan s mnogim različitim nuspojavama, a često zdravstveni stručnjaci savjetuju da određene skupine ljudi ograniče unos kako bi se izbjegli štetni utjecaj na zdravlje. Prevedeno ovo znači da kava na svakog neće utjecati jednako. I naravno da je nevjerojatno bitno kakvu kavu pijete. U najvećem broju slučajeva pijete jako loše kave koje kupujete u dućanima. Loša kava, loš utjecaj na zdravlje, to je sasvim jasno. Međutim, prava organska kava, i na koje ćemo malo kasnije reći, ima svoje zdravstvene blagodati koje mogu bi čak na određenim situacijama poboljšati vaše zdravlje. Kava je navodno poznata više od 3000 godina, a prvi su je koristili Etiopljani. Legenda koja je označila početak upotrebe u ljudskoj prehrani je vezana uz pastira Kaldija, koji je čuvao koze i otkrije da su one puno energičnije kad jedu plodove određene biljke. A to je biljka bila upravo kava. Svoja zapažanja je prijavio lokalnom samostanu, gdje su svećenici pripravili napitak od kave i otkrili da od njega dugo vremena su ostali budni i koncentrirani tijekom večernjih molitvi. Nakon toga otkriće napitka od kave nastavilo se širiti sve dalje i dalje. Ističu autori zanimljivog informacije vezane uz kavu. Dakle, ovo su nekakve informacije koje nisu 100% dokazane da je kava prije 3000 godina prvi put kušana u Italiji. Ono što mi danas znamo, postoje određene spisi, dakle pisani spisi koji govore o prvim datiranim informacijama vezane uz konzumiranje same kave. Prvi pisani spomenuti izvori konzumiranja kave u Europi datiraju 16. stoljeća. Spominju se korištenje kave na Malti i to kod turskih zarobljenika koji su za vrijeme opsade Malte pravili i pili kavu. Domenico Magri je u svojoj knjizi Virtu del Cafe spomenuo kako Turci najbolje spravljaju ovaj napitak. Kava je prirodno bogata antioksidansima koji mogu pomoći u pomlađivanju tijela i dobrobiti. Postoje dvije glavne vrste kava, ali najosnovnija vrsta zdrave kave je ona koja se fokusira na potpuno maksimiziranje već postojećih prednosti kave. Poznato je da je kava sama po sebi bogata antioksidansima i da su njezine zdravstvene prednosti dobro dokumentirane. Kao takav, brojne marke kave usredotočuju se na očuvanje čistoće zrna kave tijekom cijelog životnog ciklusa. Najzdravija kava je ona vrsta kave koja će biti organska, bez kemikalija, pesticida, mikotoksina, kao i odabrana zbog svojih vrhunskih antioksidativnih svojstava, a pratite emisiju do kraja i dati ću vam informacije koje su najzdravije kave na svijetu. Prevedeno znači
Zapravo ja bih rekao skoro svaka kava koju vi kupite u dućanu je jako loša kava. Nije baš svaka, ali rekao bi 95% kava koje vi kupujete su loše. Zašto? Jer nisu organski proizvedene kave i u tim kavama najčešće imate jako puno štetnih sastojaka. Kava kao takva mora biti organska, bez pesticida, bez herbicida i ostalih štetnih sastojaka. Da to jednostavnije provjerite, okrenite kavu koju kupite, imate tamo onu nekakvu etiketu i piše od čega je kava sastavljena. Ako ima puno više sastojaka od same obične organske kave, nije dobra za vaše zdravlje, vi ju realno ne bi trebali konzumirati. Koje su zdravstvene blagodati pijenja organske kave bez kemikalija? Prije svega ova kava je bogata antioksidansima. Jedna od glavnih zdravstvenih prednosti zrna kave su njihova snažna antioksidativna svojstva, koje mogu biti čak i jače od kakaa i nekih vrhunskih oblika čajeva. Kako se razina antioksidanasa u kavi uspoređuje sa drugim pićima? Istraživanja pokazuju da prosječna šalica kave može sadržavati čak i više polifenolnih antioksidanasa od kakaa, zelenog čaja, crnog čaja i biljnog čaja. Kava je učinkovita u borbi protiv oštećenja slobodnih radikala jer povećava količinu antioksidanasa u krvi. Druga ključna antioksidansa odgovorna za većinu prednosti kave su klorogena kiselina i kofeinska kiselina, a oba mogu pomoći u zaštiti stanica od oštećenja i oksidativnog stresa. Ovo vam znači, moji dragi gledatelji, mi smo svakodnevno izloženi enormnoj koncentraciji i unosu toksina. Toksini su oni otrovi koje vi uzimate uz hranu, namirnice, koje uzimate uz lijekovi i puno toga oštećuje naše tijelo. Što vi više otrova unosite u vaše tijelu, vi stvarate nešto što se naziva oksidacijski stres. To znači generalno da postajete bolesniji i bolesniji. Taj oksidacijski stres poništavaju određene kemikalije u našem tijelu koje se nazivaju antioksidansi. I vi ako uzimate ciljane namirnice, kvalitetne namirnice koje imaju veliku količinu antioksidanasa, oni će poništavati utjecaj oksidativnog stresa na vaše organe, generalno na tijelo, a kava kao takva, ako je prava organska kvalitetna kava, krcata je antioksidansima koji mogu pomoći u mnogim aspektima vašega zdravlja. Kava štiti zdravlje jetre. Još jedna prednost od ispijanja kave je što povećava cirkulaciju i može stimulirati jetru. Na primjer, studija obavljena u arhivu interne medicine pokazala je da je povećana konzumacija kave povezana s nižim stopama napredovanja bolesti jetre kod osoba sa hepatitisom C. Zapravo je došlo do smanjenja sindroma alkoholne jetre za 20%. Za svaku šalicu kave dnevno koju su sudionici pili. Druga istraživanja pokazuju da kava također može zaštititi od ciroze, uključujući alkoholnu cirozu. Kava poboljšava fizičke performanse. Jedna od najimpresivnijih prednosti kave za muškarce i žene je njezina sposobnost poboljšavanja fizičkih performansi. Pomažet će vam da vježbanje podignete na višu razinu. Zapravo mnoge studije pokazuju da povećava budnost i kratkoročno poboljšava mentalne i fizičke performanse. Prema istraživanju, kofein ne poboljšava maksimalni kapacitet kisika izravno, ali bi mogao pomoći u povećanju snage i izdržljivosti za sportaše. Kofein u kavi posebno se često koristi kao ergogeno sredstvo prije i tijekom dugotrajnog vježbanja. To je jedan od onih razloga zašto mnogi sportaši, izdržljivost i ljubitelji fitnessa vole popiti neke prije nego što su krenu u teretanu ili se natječu. Jer je poznato da je pojačivač performansi i doprinosi većoj koncentraciji i izdržljivosti. Zato je kava jedan od onih omiljenih namitaka ljudi koji se bave specijalno fizičkim aktivnostima. Vi kad ste budni rano ujutro, kad popijete kavu, već ste budni i možete ići u svoje nekakve dnevne aktivnosti. Ne samo za sportaše. Ova je situacija vezana i za sve osobe koje se bave težim fizičkim naporima. Dakle, i osobe koje se bave na građevini i na drugim teškim poslovima, 1 do 2 šalice kave dnevno će vam dati određenu snagu kroz 1 sat, 2, 3, da sve svoje teže fizičke aktivnosti obavljate na, ajmo reći, bolji, jednostavniji i možda lakši način. Kava podržava kognitivne funkcije. Također se pokazalo da kava povećava protok krvi u mozgu, što pomaže u održavanju kognitivnih funkcija.
osim toga kava i kofein, su opsežno proučavani kao prirodni tretmani za Alzheimerovu bolest kao i druga neurološka stanja. U studiji na životinjama koje je proveo Florida Alzheimer's Disease Research Center, miševi koji su dobivali kofein u pitkoj vodi od mlade odrasle dobi do starije dobi pokazali su zaštitu od oštećenja pamćenja i niže razine abnormalnih proteina u mozgu, amiloid beta ili A-beta, za koje se smatra da su ključni za razvoj Alzheimerove bolesti. Može pomoći u prevenciji dijabetesa. Postoji dobar dio dokaza da bi ispijanje kave moglo značajno smanjiti rizik od dijabetesa tipa 2. Vjeruje se da klorogena kiselina, jedan od glavnih antioksidanasa koji se nalaze u kavi, može smanjiti apsorpciju glukoze i slatke hrane i hrane s visokim udjelom ugljikohidrata. To bi moglo usporiti oslobađanje šećera u krvotok nakon obroka i može biti korisno za sprječavanje inzulinske rezistencije. Kod ove situacije vodimo računa, prava organska kava nam pomaže i fokusiranju, čak vidite i studije pokazuju da može pomoći u smanjivanju razine rizika od demencije i dijabetesa. Naravno da se vi sa kavom nećete liječiti od ovih bolesti, ali da mi u nekim malim postocima može pomoći. Umjereno konzumiranje kave bi bilo preporučljivo iz ove situacije. Kava pomiče zdravlje srca. Nefiltrirana kava značajan je izvor kafetolnih i kavenog antioksidanasa, koji su diterpenski spojevi koji su uključeni u učinke kave na uravnoteženje kolesterola. Unos kave povezan je s manjim rizikom ozatajenja srca i moždanog udara. Iznenađujuće čak je povezan i sa smanjenim rizikom za srčanu aritmiju. Iako mnogi ljudi osjećaju da im podiže otkucaj srca i čini se da osjećaju se nervozno. Može imati svojstva protiv raka. Nova istraživanja pokazuju da može postojati veza između konzumacije kave i rizika od raka, napominjući da ovaj moćni navitak bi mogao zaštititi od nekoliko različitih vrsta raka. Na primjer, pregled obavljen u Scientific Reports primijetio je da ispijanje kave ujutro povezano s manjim rizikom od više vrsta raka, uključujući oralni, ždrijelo, debelo crijevo, jetru, prostatu, rak endometrija, melanom, što je to isto izvanredno bitna informacija. Kao i uvijek, naravno, vi ovo se neće se braniti od onih loših kava koje svakodnevno ispijate. Međutim, prave i kvalitetne kave, i ovo studije pokazuju, imaju čak i svojstva sprečavanja nastanka raka, što je jako dobra informacija za sve vas koji volite piti kavu. Isto tako, možemo reći da kava pojačava sagorijevanje masti. Jedna od najvećih prednosti kave je mršavljenje, a istraživanja pokazuju da može pomoći u jačanju sagorijevanja masti i metabolizma kako bi se povećao gubitak težine. Imajte na umu da ovdje govorimo o čistoj organskoj kavi bez dodanih šećera, mlijeka i ostalih štetnih kalorija. Kava promiče dugovječnost. U srpnju 2017. par velikih studija obavljenih u Annals of Medicine zapravo je otkrio da ispijanje kave čini se da potiče dugovječnost. Promatrajući oko 700.000 ljudi iz različitih rasnih sredina, kulturološkog i etničkog podrijetla, ispijanje više kava bilo je povezano s manjim rizikom od smrti, što je jako bitno za reći. Kako bih vam rekao, kada govorimo o nekakvoj kvalitetnoj kavi, mi govorimo o onoj crnoj kavi. Mi ne govorimo o kavi gdje ste vi dodali mlijeko koje je danas izuzetno zatrovano, ne govorimo da u kavu dodajete šećer, vrhnje i slično. Dakle, to su svi dodaci koji vama značajno naškode. Crna organska kava, još ako znate, a to sam na mom kanalu nekoliko puta već rekao, imate određene recepture na mome kanalu gdje vi u crnu organsku kavu dodajete začine, kao što recimo kardamom, kao što je celjanski cimet, recimo organsko kokosovo ulje, i onda takvu kavu još podignete na puno veći nivo kvalitete. Međutim, za današnju emisiju, kada nemate ovakvih sastojaka, govorimo o kavi koja je organska crna kava i može vam značajno poboljšati zdravlje. Prehrambene činjenice. Dvije najčešće uzgojene vrste kava su arabika i robusta. Iako nemaju veliki doprinos vitamina i minerala, kava je mnogo bolji izbor od energetskih pića, sode i zaslađenih čajeva i sokova. Ne sadrži šećer i ugljikohidrate i gotovo je bez kalorija, pa se uklapa gotovo u sve dijete, uključujući vegansku, paleo i ketogenu dijetu. Koliko kofeina ima u kavi, razina može prilično varirati ovisno o čimbenicima
poput vrste kave do proizvođača i metode koja se koristi za izradu. Prosječna šalica kuhane kave od dnevnog graha od 100 ml sadrži oko 95 mg samoga kofeina. Vi sami znate, praktično svaki sok, svako energetsko piće, sve one zakonzervirani, zapakirani proizvodi specijalno tekućeg oblika, specijalno recimo energetska pića su abnormalno štetni za vaš organizam, jer vi u energetska pića specijalno gomilate enormnu količinu kofeina, 10, 50, 100 puta više nego što je normalno, i kad takvo energetsko piće popijete sa još tonom šećera, imate ogromnih problema. Međutim, kava kao takva vam daje sve te učinke i puno naravno bolje, a opet je super zdrava kada je organskog podrijetla. Koje su najbolje kave na svijetu? Prva će biti crna slonovača. Kava sa životinjskim izmetom je uobičajena koliko god ekstravaganta u početku zvučalo. Imamo više od jednog primjera na ovom popisu, a prvi je kava od crne slonovače. I najviše iznenađuje da je napravljena od slonovog izmeta. Kava od crne slonovače proizvodi se samo na Tajlandu, a odgovorna je tvrtka Black Ivory Coffee Ltd. Ručno se bere i prerađuje na isti način kao i druge kave od graha i životinjskih fekalija. Nakon što prođe kroz crijevo životinje, okus graha je jedinstven. Rijetko su zrna kafe od crne slonovače i da većina njihovih proizvoda rezervirana za luksuzne hotele, od kojih je većina ograničena na područje jugoistočne Azije. Samo mali postotak usjeva otvara se s vremena na vrijeme javnosti kako bi to mogli ljudi primijetiti. Nije lako ponijeti kući nekoliko grama ovog ekskluzivnog proizvoda kao što možemo osjetiti. Ono što će biti interesantno na ovom popisu, govorit ću vam koji su najbolje i jedna od najskupljih kava na svijetu. To ono, kada slučajno imate takvu mogućnost, a ako imate, kada pijete ove kave, onda ćete dobivati ove nevjerojatne zdravstvene blagodati. Logično, ova prva kava od same slonovače, i što je interesantno, i bit će ovdje više na mom popisu, bit će više životinja koji putem izmesta, koji izgleda prilično neugodno, ajmo tako reći, kroz svoju probavu izbacuju komade tog graha, kasnije kava koja se očisti, ima nevjerojatan bitan okus, aromatičan i još potiče na sve zdravlje. Kava broj 2 koju ću vam preporučiti se naziva Jamajčanska plava planina. Uzgajana na vrhu plavih planina Jamajke, ovo je jedna od najskupljih kava na svijetu. Godišnje se proizvede samo ograničena količina zrna kave Blue Mountain. Ovaj se karipski proizvod masovno izvozi u Japan. Ima prekrasan okus i snažan je izvor kofeina, koji vas drži budnim satima. Jamaican Blue Mountain Coffee ili Jamaica Blue Mountain Coffee klasifikacija je kave koja se uzgaja na plavim planinama Jamajke. Kava je na Jamajku predstavljena 1728. godine i tijekom posljednjih nekoliko desetljeća ova je kava razvila reputaciju zbog koje je postala jedna od najskupljih i najtraženijih kava na svijetu. Preko 80% sve jamajčanske kave Blue Mountain izvozi se u Japan. Ima recimo jedna od onih kava koju sam ja imao privilegiju vidjeti, čak i kupiti, i ova kava se može puno jednostavnije kupiti nego ona kava od crne slonovače. Realno ovu kavu možete otići na internet i putem ovih internetskih stranica zdrave hrane i slično možete pronaći, naziva se Blue, dakle plava jamajkanska kava sa ovih planina Jamajke, ima nevjerojatan bitan utjecaj na naše zdravlje, izuzetno ukusna i slično. Kava broj 3 koju ću vam preporučiti bit će Gulis crna mješavina. Gulis Black Blend je snažan kandidat za najbolja zrna kave na svijetu. Nije nužno najskuplji, iako je njegova cijena daleko iznad onoga što svaki potrošač obično plaća za paket normalne kave. Ipak njegove kvalitete ga stavljaju za vlastite zasluge i jednoglasno među najodabranijim sortama kave. Gulis je španjolska tvrtka sa sjedištem u Alcorsonu, Madrid, specijalizirana za vrhunske kave za hotelsku industriju i uvozi samo sirovine iz najboljih svjetskih područja. Od svih visoko kvalitetnih kava koje Gulis proizvodi, najbolja i najosebičnija je crna mješavina. Dakle, ova vrsta kave se proizvodi u Španjolskoj i od onih kava koje vi isto tako možete jednostavnije pronaći, opet putem interneta, dućana zdrave hrane. Za sve one koji obožavaju kavu, zapamtite da je Gulis crna mješavina jedna od onih kava koje bi trebali probati. Kava broj 4 koja vam je izvanredna se naziva civet ili luvak kava.
Kava civet luvak je pravljena od mljevenog divljeg kopi luvaka, najekskluzivnije kave na svijetu, a podrijetlo je Sumatre, Indonezija. Civet kava jedna je od onih najskupljih i najboljih kava na svijetu. Civet ili luvak kava izrađena od fekalije azijske palmine civete. Možda zvuči odvratno, ali stolica ovog malog palm civet može se smatrati zlatom. Kopi luvak je kava od trešanja kave, koja azijska palmina civeta, mali sisavac koji izgleda poput križanca mačke i rakuna, pojela, probavila i ispraznila. Kako se zatim čisti i obrađuje. Moja peta preporuka je Saula Gran Espresso Premium. Popis najboljih kava na svijetu uključuje još jednu španjolsku kavu iz katalonske tvrtke Saula. Saula je sinonim za kvalitetnu kavu. Od svih sorti koje se prodaje najbolje je Premium Grand Espresso, napravljeno ekskluzivnog i pažljivo odabranog asortimana organski uzgojenih arabika kave. Jeste čuli, moji dragi gledatelji, dakle postoje životinje i na ovoj našoj planeti Zemlji pojedu specijalna ta zrna kave, specijalno reći trešnje, prođu kroz njihovu probavu i kada se to onda temeljito očisti, posuši sve ono što ide, kava je nevjerojatno aromatična, nevjerojatno okusna i što je još bitnije za reći, može poboljšati čak vaše zdravlje. Moja daljnja preporuka će biti kava koja se naziva Misha Kava Highland. Misha je ime dano koatiju, maloj životinji koja u Peruu proizvodi jednu od najskupljih kava na svijetu. Misha kava ili koati kava, životinja jede plodove biljke, ali ih ne može probaviti. Pa koncentrira kavu i dodaje okuse svim namirnicama, obično voću ili povrću koje jede u džungli. Kada izbacuje cijeli grah, selektori su odgovorni za ručno odvajanje od izmeta i njihovu obradu za ljudsku potrošnju. Vanjski slojevi se uklanjaju, peru, peku i tako dalje. Slično tome slijedi i druge kave napravljene od graha i životinjskog izmeta. Logično iscrpni procesi pranja i prženja na visokim temperaturama uklanjaju sve moguće tragove prljavštine u grahu, a posljednjih je grah 100% pogodan za ljudsku potrošnju i to je nevjerojatno breći. Moja zadnja preporuka će biti ona kava koju mi svakodnevno konzumiramo, ja osobno praktično svaki dan, bit će turska kava. Crna, organska turska kava je jedna od najboljih kava na svijetu, nama je nekako najdostupnija i mislim da to realno svatko može danas kupiti čak i u dućanima ako se dobro potrudite, samo tražite organsku, dakle crnu kavu bez ikakvih dodataka unutra i vi kada ovakvu kavu pijete imat ćete opet značajno poboljšavanje zdravlja kao i onu situacija sa ovim recimo skupljim i teže dostupnim kavama iz cijeloga svijeta. Turska kava, priprema do posluživanja turske kave ima svoj karakter. Dobra turska kava trebala se skuhati u bakrenoj džezvi, malom loncu koji se kava krčka, kako bi se osigurala vrhunski okus i kvaliteta kave. Turska kava gusta i pjenasta konzistencija kave je ukusna i nešto što biste trebali probati kada posjetite Tursku. Turska kava se obično poslužuje s vodom kako bi nemce očistilo i spremno za okus jake kave. I ovaj je moj popis, naravno tu imate još kava koje su izvanredne, kolumbijska recimo kava i puno ostalih kava su izvanredne, međutim ovih 7 se smatraju najboljima kavama na svijetu. No što vam sada htio reći u ovom dijelu emisije, govorili smo o zdravstvenim blagodatima, govorili smo koji su najbolje kave na svijetu. Sada želimo govoriti o tome kada vi ne smijete piti kavu, kome kava je zapravo zabranjena i gdje možete značajno čak i pogoršati svoje zdravlje. Nuspojave konzumiranja kave. Iako postoji mnogo prednosti konzumacija kofeina i kave, postoji nekoliko nedostataka kave i negativnih kofeinskih učinaka koje trebate uzeti u obzir. Prije svega izaziva ovisnost. Konzumiranje previše kofeina može izazvati ovisnost. Opasnost je realna jer može pretjerano stimulirati tijelo, opteretiti nadbubrežne žlijezde i to može dovesti do glavobolje, tjeskobe, rast dražljivosti i problema s koncentracijom, umora, probavnih problema i promjena apetita. Drugo, može uzrokovati probavne poteškoće. Mučnina, povraćanje i proljev samo su neke od potencijalnih nuspojava povezanih s konzumacijom kave. To je zbog laksativnog učinka kave koji je uzrokovan oslobađanjem gastrina, vrste hormona koji potiče kretanje u probavnom traktu. Studije pokazuju da kofein može pogoršati simptome gastroezofagealne refluksne bolesti ili GERD,
što je stanje koje karakterizira žgaravica, mučnina i podrigivanje. Kod ove situacije vodite računa. Vi ne smijete konzumirati 3, 4, 5, 6, 7, 8 kava dnevno, što veliki broj vas radi. Što više kave pijete, više ćete naškoditi svojome tijelu. I što još gore, vi enormno konzumirate kave koje su štetne za vaše zdravlje. Dakle, vi ne pijete ove kave koje sam ja vama danas napomenuo, nego najčešće pijete one jako loše kave koje vi kupite u dućanima. I vi ako popijete 3, 4, 5, 6 kava dnevno, dakle to nikako nije dobro. Preporuka je da se pije 1 do 2 kave dnevno, po 1 recimo decilitar. 1 decilitar prije podne, 1 decilitar popodne, ali onu popodnevnu kavu pijete minimalno 8, čak do 10 sati prije spavanja. Jer vi ako kavu pijete bliže spavanju, imat ćete problema sa uspavljivanjem, a to ikako želite izbjeći. Koje su još dokazane nuspojave konzumiranja loše kave i prekomjernog konzumiranja kave? Prije svega može promijeniti raspoloženje i povećati anksioznost. Kofein u kavi ima sposobnost utjecaja na hormone, funkciju neurotransmitera i živčanu signalizaciju mišića. To je osobito problem ako patite od anksioznosti, srčanih problema ili dijabetesa. Budući da kofein povećava budnost i pokreće oslobađanje adrenalina, može pooštriti osjećaj tjeskobe i nervoze. Stoga jedna od prednosti odvikavanja od kave i drugih stimulanasa mogu biti poboljšanja raspoloženja, pogotovo ako patite od stalnog stresa i kronične tjezgobe. Isto tako možemo reći da je kava bogata kalorijama, iako postoje mnoge prednosti crne kave kada je u pitanju gubitak težine i sagorijevanja masti, gomilanje šećera vrhnja za kuhanje mlijeka može dovesti do nakupljanja kalorija. Neke od najčešćih nuspojava uključuju mučninu, povraćanje, proljev, anksioznost, nesanicu i glavobolje. Mnogi od njih povezani su sa konzumacijom kofeina, pa se smanjenje unosa i iskorištavanje prednosti kafe bez kofeina preporučuje onima koji imaju trajne štetne nuspojave. Vi danas znate, specijalno ovako u, ajmo reći, razvijenim zemljama svijeta, postojite enorman broj tih dućana koje serviraju vama kavu u roku minutu, dvije. Ja vama govorim, prava kava je kada pijete crnu, tursku, organsku kavu ili onu kavu kvalitetnog tipa bez dodataka. Osim ako su dodaci kao što su cijelonski cimet, rekli smo kardamom, kokosovo ulje, što najčešće ne konzumirate, u kavu ne smije ići niti mlijeko, niti šećer, niti bilo kakvi dodaci. A kamoli u današnjem modernom svijetu vi ćete otići u neke tih poznatih dućana koji vama prave kavu i unutra vam prave, ne znam, 100 vrsta kava i najčešće unutra gomilaju enormne količine drugih otrova, šlaga, vrhnja i na kraju krajeva dobijete najmanje kave i dobijete još unutra molde, kalorije, što svakako želite izbjeći. Moja preporuka je da kupite kvalitetnu organsku kavu i da je konzumirate 2 puta dnevno, po 1 decilitar prije podne, 1 decilitar popodne, eventualno u njoj dodate nekakve zdrave začine i onda ćete imati poboljšavanje vašeg zdravlja. Sve preko toga i konzumiranje loše kave može vam čak negativno utjecati za zdravlje, a to zapravo želite izbjeći. I za kraj emisije vam htio pročitati dio Biblije, a ovo je Evanđelje po Mateju 6:24. Pravo blago. Ne sabirite sebi blago na zemlji gdje ga izgriza moljac i rđa, gdje lopovi prokopavaju zidovi i kradu ga. Nego sabirajte sebi blago na nebu gdje ga ni moljac ni rđa ne izgriza, gdje lopovi ne potkapaju zidove i ne kradu. Jer gdje ti je blago, tu će ti biti sreća. Matej 6:24. Nitko ne može služiti dvojici gospodara, jer će jednoga mrziti, a drugoga ljubiti. Ili će uz jednoga pristajati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Zato vam velim, ne brinite tjeskobno za svoj život, što ćete jesti ili piti, niti za svoje tijelo, u što će se obući. Za život nije vrijedniji od hrane, a tijelo od odelja. Hvala lijepo, moji dragi gledatelji, što me pratite. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav. Preporučiti moju novu knjigu koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio. Je službeno u prodaji na hrvatskom i engleskom jeziku. Knjigu odmah možete kupiti putem web stranice mariolab.hr. U knjizi ćete saznati više o bogatoj povijesti korištenja biljaka u liječenju. Naučit ćete kako uzgajati svoje ljekovite biljke, otkriti kako pravilno koristiti prirodne lijekove,
uz savjete o doziranju, mogućim nuspojavama i interakcijama sa lijekovima. Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio, idealan je vodič za korištenje prirodnih lijekova u borbi protiv najgorih bolesti modernoga čovjeka.